sad. Ja sam Faris Mušja. Imam 16 godina i dolazim s Kaknja. Pohađam drugi razred gimnazije Muhsin Rizić u Kaknju. Dakle, u ovom videu predstavit ću vam moja istraživanja vezana za ponjerski krš, kao i minerale koje sam otkrio po prvi put na području ponjera i krša. Naravno, bavit ćemo se ponovo geologijom i geomorfologijom. Što se tiče geologije, u geološku strukturu Kaknja, moram da ponovim, ulaze stijene sve od miocenske starosti, pa prema sjeveru sve do paleozojske i trijaske starosti. Naravno, moram da spominem tu i mnoge naučnike koji su istražili ovo područje, međutim smatram da ga nisu dovoljno istražili, te sam počeo istraživanja ovog područja. U narednim minutama upoznat ćemo se sa mojim istraživanjima vezanim za ponjerski krš i za minerale na području ponjera. Nalazimo se na ponjerima, vikend naselju koje je udaljeno 20 km sjeverno od Kaknja. Ono što je zanimljivo za ponjere jeste njihova geološka i geomorfološka građa, u koju ulazi u centralnom dijelu ponjerska karbonatna platforma predstavljena pločastim i masivnim krečnjacima trijaske srednje trijaske i gornjo trijaske starosti, zatim na obodnim dijeloma raznim vulkanskim stijenama poput dijabaza, spilita, bazalta, peridotita itd. Mi ćemo se danas baviti ponjerskom karbonatnom platformom ili ponjerskim kršem, kojeg sam izučavao u ove prethodne dvije godine. Ono što je specifično jeste da su ga poslije Drugog svjetskog rata istraživali mnogobrojni naučnici. Prije svega tu su ga istraživali naučnici Zavoda za zaštitu spomenika Republike Bosne i Hercegovine, gdje se najviše ističe Viktor Režak, koji je istraživao područja izvora Žuče i ponora na području ponjera. Naravno, najveći doprinos do sada imao je Snik Atom, koji je vršio speleološka istraživanja te opisao 10 pećina na području ponjera. Međutim, smatram da oni nisu istražili dovoljno ponjerski krš, tako da sam krenuo u istraživanje iz tog. Tako da sam na području ponjera još dodatno opisao 10 pećina koje će biti uvrštene u katastar speleoloških objekata Bosne i Hercegovine, među kojima i ova pećina, dakle, koja će kasnije biti turistički valorizirana. Također sam sve te pećine i geološku kartu mapirao, dakle, ona se naravno još izrađuje. Dakle, možemo ovdje da vidimo kako se to sve detaljno radi i obrađuje. Također, na području ponjera bavio sam se i petrografskim svojstvima ponjerskog krša i sami ponjera, tako da sam na području ponjera otkrio po prvi put neke stijene koje nisu opisane na osnovnoj geološkoj karti ovog područja kojeg je izradio Pamić. Tu sam naveo još dvije manje karbonatne platforme sjeverno od ponjera, zatim škriljce, filite, karbonatne škriljce, karbonatne breće i tako dalje. Također, ono što je zanimljivo jeste da proučavajući upravo ponjerski krš, po prvi put sam otkrio neke fenomene koji čak ni naučnici svjetskog glasa karstologije nisu opisali ranije. Tu se ističu prije svega Jovan Cvić kao otac karstologije, zatim tu su Malez, Milojević, Kosta i tako dalje. Tako da sam opisao ovdje prije svega podzemne škrape za koje sam smatrao da su najmanji podzemni nadzemni kraški objekti, međutim ja sam ih uspio pronaći u podzemlju. Također napravio sam po prvi put klasifikaciju ponora na mikropukotinske, makropukotinske i srednje pukotinske ponore. Zatim sam opisao i razne vrtače, oblike vrtača kao što su limnokrenske vrtače koje su stalno i povremeno ispunjene vodom. Zatim tu su žlicaste vrtače koje su zanimljive po svom izgledu. Tako smatram da je krš ne samo ponjerski krš, nego općenito krš jako zanimljiv, da sam se upravo tu pronašao, upravo zato što ima dosta materijala za istraživanje. Na južnom dijelu ponjera, kojeg zahvaća ponjerska vulkanska masa koja je građena pretežito od spilita i bazalta. Ovo područje je ranije istraživala profesorica Mevlida Operta, koja je u svom radu u glasniku Zemaljskog muzeja opisala 5 vrsta minerala. Pored tih 5 vrsta minerala, tu sam također uspio pronaći nekoliko novih minerala, među kojima se najviše ističe hojlandit, kojeg sam pronašao po prvi put u Bosni i Hercegovini, te to predstavlja možda
moj najveći lični pronalazak što se tiče moje istraživačke karijere. Također, aktivan sam i na području botanike, tako da sam počeo izučavati endemske vrste na području ponjera, među kojima je zlatni ljiljan. Hvala vam što ste gledali video, ostanite vedri i pozitivni.